Bože, u pomoć piteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Već glasnik dana krilati, oblizom svjetlu popjeva, a Isus duša budilac, svoj puk na život poziva, iz loga kliče ustajte, u koji tromo struši vas, i trijezan, čisti i pravedan, da svatko bdi ja dolazim. Ozazivajmo Isusa sa plačem, prošnjom, pokorom, kožarkog Bogu vapije, taj čist je srcem, ne spava. Ti Kriste od nas tjeraj san, ti noćne tmine rasipi, ti krši staru grehotu i novo svjetlo u nas li. Sva slava Otcu Vječnomu jedinomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim, i sad i vječno čitavu. Amen. Zavolio si, gospodine, zemlju svoju, otpustio si krivnju narodu. Zavolje opet, gospodine, zemlju svoju, na dobro okrenu Udes Jakovljev. Otpusti krivnju narodu svome, pokri sve grijehe njegove. Suspregnu suljutinu svoju, odusta od žestine gnjeva svoga. Obnovi nas, Bože, spasitelju naš, i odbaci zlovolju prema nama, zar će se doveka gnjeviti na nas, prenositi srđbu svoju od koljena na koljeno, zar nas nećeš opet oživiti, da se narod tvoj raduje u tebi, pokaži nam gospodine milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Da poslušam što mi to gospodin govori, Gospodin obećava mir narodu svomu, vjernima svojim, onima koji mu se svim srcem vrate. Zaista blizu je njegovo spasenje, onima koji ga se boje. I slava će njegova prebivati u zemlji našoj. Ljubav će se i vjerno sastati, pravda i mir zagrliti. Vjernost će nicat i zemlje, pravda će gledat s nebesa. Gospodin će dati blagoslovi sreću, i zemlja naša urod svoj. Pravda će stupati pred njim, a mir tragom stopa njegovih. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Zavolio si gospodine zemlju svoju, otpustio si krivnju narodu. Dušom svojom žudim tebe noću i u sebi tebe tražim. Tvrd grad mi imamo, za obranu nam on podiže, zidove i predziđa. Otvorite vrata, nekuđe narod pravedni, koji čuva vjernost, čiji je značaj čvrst, koji čuva mir jer se ute uzda. Uzdajte se u gospodina dovijeka, jer gospodin je stijena vječna. Put je pravedni oprav, prav, ti ravniš stazu pravednom, da na stazi tvojih sudova Ženo te gospodine čekamo, ime tvoje i spomen tvoj duša nam žudi. Dušom svojom žudim tebe noću i duhom svojim u sebi te tražim, jer kad se na zemlji pojave tvoji sudovi, uče se pravdi stanovnici kruga zemajskoga. Gospodine, ti mir nama daješ, jer ti si tvorac svih dijela naših. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Dušom svojom žudim tebe noći i u sebi tebe tražim. Obasja nas gospodine licem svojim. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas. Obasjao nas licem svojim, da bi sva zemlja upoznala putove tvoje, svi puci tvoje spasenje. Neka te slave narodi Bože, svi narodi neka te slave nek se vesele i kliču narodi, jer sudiš pucima pravedno i narode vodiš na zemlji. Neka te slave narodi Bože, svi narodi neka te slave. Zemlja plodom urodila, Bog nas blagoslovio, Bog naš, Bog nas blagoslovio, neka ga štuju svi krajevi svjetski. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako je i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Obasja nas, Gospodine, licem svojim. Kratko čitanje iz prve Ivanove poslanice. Mi smo vidjeli i svjedočimo da je Otac poslao Sina kao spasitelja svijeta, koji spojeda da Isus, Sin Boži, Bog ostaje u njemu i On u Bogu. Bože moj, pećina moja, kojoj se utječem, Bože moj, pećina moja, kojoj se utječem, Štite moj i snago spasenja mojega, koje se utječem. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, Bože moj, pećeno moja, koje se utječem. I podiže nam, gospodin, snagu spasenja, kao što obeća na usta sveti proroka svojih. Blagoslovljen, gospodin, Bog Izrelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obećana na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok će se sve viš njega zvati, jer ćeš ići pred gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrednog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svisine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. I podiže nam gospodin snagu spasenja, kao što obeća na usta sveti proroka svojih. Poklonimo se Kristu koji krlju svojom steče sebi novi narod i usrno ga molimo. Spomeni se gospodine naroda svoga. Gospodine kralju i otkupitelju naš, čuj hvalu što ti je na početku ovog dana iskazuje crkva tvoja. Nauči je da svakda hvali tvoje ime. Spomeni se gospodine naroda svoga. Štite naši snago naša, u tebe se pouzdajemo. Ne daj da se ikad postidimo. Spomeni se gospodine naroda svoga. Pogledaj slabost našo i pokiti nam u pomoć. Bez tvoje pomoći ništa ne možemo. Spomeni se gospodine naroda svoga, spomeni se siromaha i napuštenih, nekim ovaj dan što započinje ne bude pretežak, već im donese utjehu i radost. Spomeni se gospodine naroda svoga, oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Svemogući Bože, Ti si dobar i u svoje dobroti nas obasiplješ mnogovrsnim stvorenjima. Daj da ovaj dan u Tvoje ime radosno započnemo, te ga proživimo u djelatvornoj ljubavi prema Tebi i bližnjima. Po gospodinu našem Isusu Kristu Sinu Tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas se mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljemo gospodina, Bogu hvala.